Ja sam rekao to, dakle, ja mislim da je stvarno smiješno jedan Penava traži ostavku Tome Medvede. Znači, da je samo to, već je pametno nedostatno. Dakle, samo da je to, a kamo je sve ovo drugo, ko može doći, ko ne može doći, kome se organizira dan sjećanja. Dakle, ponavljam još jednom, kako to da Tomo Medved nije lani upao kao ovo? Kako to da nije upao preklad? Kako to da nije upao 2019, 2018, 2017 itd. Dakle, to je jedna retorika koja je krajnje banalna i jednostavna. Dakle, imate jednog gradonačelnika, kako je poznato jedinoga, stranke na koje je na čelu, koja bi bila stranka Miroslava Škore, onda ovaj, nakon što je izgubio od Tome Medveda uvjerljivo u izborima u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, utekao tamo u Rumunjski pokret, i ovo je zadnja šansa, ako gledate kalendar važnih političkih događaja, da napravi neki incident na kome bi mogao živjeti izbore. Nema drugog trenutka, a da će fokus hrvatske javnosti biti uperen ovako reflektorima, to što sad to su upereni na mene, na njega i na Domovinski pokret. Jedini dan da će se to dogoditi je 18. studenog, i to je cijeli smisao. Dakle, potpuno nepotrebno, po mom dubokom uvjerenju, krajnje bezobrazno piše pismo da na ovom sad uzima kolonu, da je ukrao kolonu. To su smiješne stvari. Mislim, to ne vidi 8. godinu ministar hrvatskih branitelja učinio sve za prava hrvatskih branitelja, ispravio nepravde, donio, predložio vladi, a sad je usvojio novi zakon o hrvatskim braniteljima, zakon o nestalima, zakon o civilnim stradalnicima. U ponedjeljak idemo u Daruvar otvarati 4. veteranski centar, najveći od svih koje smo uradili u našem mandatu, izgradit ćemo ih još nekoliko, unaprijedio cijeli proces i ubrzao proces traženja za nestalim osobama, drugi dio sa svim braniteljskim udrugama, sa roditeljima ubijenih i nestalih hrvatskih branitelja, i sad da baš njega od svih među nama Penava proziva da nekome krade kolonu, moram priznati da mi je to toliko neprimjereno da mi uopće ne mogu vjerovati ima i koji hrvatski branitelj, pa čak i ovi koji podržavaju Penavu, da može reći da je to istina. Ako ima koji da će reći da je to istina, nek izađe u medije pa neka to kaže. A ja to baš volim. Može li onda... A i ovi drugi bi mogli nešto reći. Pa ih sad pozivam, imam to koliko će reagirali na zajednice hrvatskih branitelja, Bojko Šušak, pa nek se i drugi očitaju. Može li onda Ivan Penava koji izgovara takve stvari, njegova stranka biti uopće potencijalni koalicijski partner? A ko je to rekao da su mi koalicijski? Ja vas pitam, niko mi je rekao. Pitamo. Je to nešto što bi moglo biti realno s obzirom na sve što je izgovarao i još što postoji sad nekakav sukob koji je on inicirao, čini se, na ovoj temi? Dakle, postoji neki medijski prostor koji neki ljudi, bez da se konzultiraju s onima koji donose bitne odluke, pišu neke svoje ideje, svoje komentare, puštaju balone u medije, propitkuju, razgovaraju s neimenovanim izvorima koji pojma nemaju koja linija politička, i onda svašta komentiraju, tako da ne vidim da bih ja se trebao uopće referirati na takvu stvar. Ako možete još samo iz današnje perspektive,